U Brodskoj amaterskoj vaterpolskoj ligi završila je druga sezona u kojoj je naslov od prošle godine obranila Budainka. U ovogodišnjem prvenstvu bilo je daleko neizvjesnije, te je bilo i pojedinih neočekivanih rezultata. Svih šest ekipa imalo je najmanje 10 igrača za svaku utakmicu, što znači da su imali 3 izmjene, a pojedini i više od toga. Tako se svaki vikend na bazenima Vijuš okuplja između 50 i 60 vaterpolista amatera. Pravo nastupa nemaju registrirani igrači, već isključivo i samo amateri. Vaterpolisti Budainke u posljednjem kolu su s pobjedom nad drugoplasiranim Daorom s 8-4 došli do naslova prvaka. U 10 kola imali su 8 pobjeda te 2 poraza, i to od Dara u prvom dijelu sezone i potpuno neočekivani od X tima. Budainka je u cijeloj ligi dala najviše golova, i to 73, te imaju 3 igrača koja su postigla njihovih 80% golova, a to su Marko Krijan, David Jarić i Sloven Berezovski. Mi ko mi je, zadovoljni smo, ali evo, Bavl Liga, najzadovoljniji sam da odlučivanje o prvaku Bavl Lige u zadnjem kolu. Znači, to govori o izjednačenosti u Lige, koliko se svi dižu, koliko se svi popunjavaju. Ipak je riječ ovdje o jednom projektu koji, evo, svjesni smo svega, i od košarke više ne postoji ništa, mali nogomet se sveo na jednu, nas ima sad 80-ak što igramo vaterpolo, realno, i što je najbitnije, raste. Vaterpolisti Dara dugo su bili vodeći, ali su u posljednja 2 kola doživjeli 2 poraza koja su ih koštala naslova. Prvo su senzacionalno izgubili od Hebranga, dok su sve mogli popraviti u posljednjem kolu protiv Budainke. Tu im je za naslov prvaka trebala pobjeda, ali do nje nisu došli. Od pojedinaca u Daru se golovima ističu Dinko Franić i Filip Blaževac, kojem je samo jedan gol nedostajao za naslov najboljeg strijelca lige. Ipak ovo je najveći rezultat za KK Dar u amaterskoj lizi, tako da evo, mi smo ponosni i sretni bez razloga na ovaj rezultat. Čestitali bi svom protivniku na pobjedi, oni su ipak bili malo financijski spremni zadržati svoju ekipu kompletnu, što mi nismo evo, mogli. Mi bi ipak svoje rezultate ostavili i zadržali na svom trudu i evo, radu i upornosti. Iza vodećeg dvojca na trećem mjestu nalazi se Spor Bar, koji je na polovičnom učinku od 5 pobjeda i isto toliko poraza. Najveći problem bila im je takozvana kratka klupa, odnosno nisu imali odgovarajuće zamjene. Među igračima najviše su pokazali Marko Špiranović i Stjepan Duspara, koji su i najbolji klupski strelci. Moram reći da nismo zadovoljni ovom sezonom, na Klepetanu četvrti, na kraju sad smo treći. Moglo je to biti puno bolje, ali morat ćemo još nekih igrača naći, jer ovako više ne ide. Utakmica sa Homerima sigurno i ova sa Darom što smo izgubili, to smo, nažalost, imali smo puno jako stativa, prečki i toga, nije htjela lopta u gol i tu nas je Dar dobio i nažalost, previše smo bodova tako gubili, tako da ove godine ništa od prvog mjesta, ali za idući put najavljujemo opet borbu. Brodski Homeri nisu imali dobru sezonu, koju su završili na 4. mjestu sa 4 pobjede, jednom neodlučenom i 5 poraza. Na nekoliko utakmica nisu imali svog ponajboljeg igrača Davora Kuzmića, dok im je jedina utjeha ta što u Ivanu Kristijanu s 24 gola imaju najboljeg strijelca lige. Otišao nam je najbolji obrambeni igrač, ošao u Australiju, on se vraća u 3. mjesecu. Kapetan nam je bio povrijeđen, imali smo dosta povreda. Prvi dio prvenstva smo praktički igrali bez kompletne obrane i dali smo malo više prilike daći igračima koji su malo manje igrali na prošlom turniru gdje smo bili drugi. Prema tome, apsolutno nebitno da li smo četvrti, treći, drugi, za Homere. Bitno da igramo vaterpolo, da se družimo i mi smo Homeri. Zanimljiva borba vodila se i tko će izbjeći samo začelje. Na kraju je to uspjelo X timu, koji je neočekivano dobio prvake Budainku i u međusobnom dvoboju Hebrang, kao i u posljednjem kolu Sport Bar. Fenomenalna sezona iz razloga što evo, tim vaterpolom pokušavamo se baviti, ili se bavimo dugi niz godina od onih silnih klepetana, i napokon bijeg sa zadnjeg mjesta. Znači, uvijek jedan bod, neriješeno s nekim. Ovu sezonu smo uspjeli završiti na predposljednjem mjestu, dakle 6 osvojenih bodova, gdje smo skinuli skalp prvaku Budainci, s tim smo jako ponosni i ponosan sam na dečke s kojima dijelim bazen i sve ovo vrijeme igramo i treniramo. Nekom je moralo pripasti i začelje, a na njemu su završili vaterpolisti Hebranga, koji su sve bolji i koji su utakmice uglavnom gubili u drugom poluvremenu.
Pamti se njihova pobjeda nad Darom dok su još slavili protiv X tima. Bez obzira što su posljednji i što su primili 64 gola, što nije najviše u natjecanju, vaterpolisti Hebranga u Emilu Jiri imaju najboljeg golmana lige. Kad se sagleda cijela sezona, mislim možemo i ne možemo biti možda zadovoljni. Kažem evo da još možda se igralo mjesec dana, možda bi rezultatski još bolje izgledalo. Ali dobro, zadovoljni smo onako konačnici. Momci su uglavnom koji su prošli amatersku košarkašku ligu. Dosta se dugo znamo, tako da pokušavam evo, na sve strane nekako sudjelovati. Sve što uključuje loptu, tu smo negdje. Primjetno je da sve ekipe još više treniraju, pa je tako osim petka rekreacija sada uvedena subotom i nedjeljom. Vaterpolisti amateri u bazen će ponovno u prvoj polovici ožujka kada im počinje Homer Cup.